Bok, ja sam Monika i danas ću vam reći nešto o najvećem strahu čovječanstva i kakve on veze ima sa strahom od mraka. Za početak ćemo napraviti jedan mali test, odnosno pogledat ćete sljedeće serije fotografija i pokušati uočiti što je više moguće stvari na njima. Tako. Pretpostavljam da velika većina vas nije primijetila ove ključeve i cipele na fotografijama. Međutim, kada usporimo snimku možete vidjeti da su one tu i sada ih možete puno lakše uočiti. Sada ćemo pogledati sljedeću seriju fotografija. Sad već pretpostavljam da ste ove pauke i zmije mogli puno lakše uočiti i puno lakše vidjeti. Iako su obje serije fotografija potpuno jednake brzine. Sada, pitanje je zašto je to tako? Dugi niz godina smatralo se da neke određene stvari imaju biološku predispoziciju za stvaranje straha, odnosno da se sa takvim strahovima mi rađamo kako bismo preživjeli. Međutim, ta teorija baš i ne objašnjava situaciju zašto se bojimo pauka, a recimo ne bojimo se gljiva koje mogu biti puno češće otrovne, puno češće nailazimo na njih u prirodi i puno češće mogu izazvati ozbiljne posljedice za samog čovjeka, osim ako se ne nalazite u Australiji. Isto tako, postoje istraživanja na 4-mjesečnim bebama koje se sasvim lijepo igraju sa zmijama otrovnicama, bez obzira na to što se većina nas njih boji. Objašnjenje ove teorije bilo bi to da većinu naših strahova zapravo učimo. Bilo to od roditelja, baka, djedova, braće, sestara, s televizije. Uglavnom, većinu naših strahova smo zapravo naučili, ali nisu nam urođeni. Ovaj gospodin, američki psiholog Steven Rice, također se pitao ista ta pitanja i zapravo je skupa sa svojim timom odlučio da bi trebalo otkriti koji je to najveći, odnosno temeljni strah čovječanstva i dao je nekakve kriterije prema kojima su se ti strahovi onda i odredili. Prvi kriterij bio je taj da bi takav strah trebao biti različit od svih ostalih strahova, što je logično, a drugi da bi on trebao objasniti nekakve druge stvari kojih se mi uobičajeno bojimo. Sada, on je prema ta dva kriterija odredio da su to strah od tjeskobe, strah od tjelesne ozljede i strah od negativne procjene, najčešće od strane okoline. Tu nam prvo uvijek pada na pamet one jedinice iz ispita u školi. Međutim, daljim istraživanjima i drugi timovi istraživača nisu se baš složili da su ta dva kriterija jedina koja trebaju za određivanje temeljnog straha, te su dodali još 4. Prvi je bio taj da moraju biti jednako rasprostranjeni u cijeloj populaciji, odnosno pojavljivati se podjednako u svim civilizacijama, u svim dobnim skupinama i u oba spola. Također moraju imati nekakvo evolucijsko značenje, odnosno na dobar ili loš način utjecati zapravo na razvoj ljudske vrste. Zatim ne mogu se reducirati na nikakve manje strahove. Tu bi nam recimo otpao ovaj strah od tjelesne ozljede, zato što najčešće uz njega dolaze i strahovi od nekakve egzistencije, zatim od nekakvih financijskih gubitaka, trajnih posljedica itd. I u konačnici strah se ne bi smio pripisati nikakvim drugim strahovima. Tu bi otpala možda ova tjeskoba, upravo zbog toga što često tjeskobu možemo vidjeti uz razne druge strašne situacije i u drugim strahovima. Sada, kao što možete vidjeti, ovaj istraživački tim jako je voljeo Gospodara prstenova, očito, jer su svoje istraživanje nazvali One Fear to Rule Them All, ili jedan strah koji vlada svim strahovima, i prema svih ovih 6 kriterija to je bio strah od nepoznatog. Strah od nepoznatog vrlo je teško istražiti samog po sebi, ali ljudi većinom kažu da im je osjećaj neizvjesnosti upravo taj koji u njima budi osjećaje nelagode, tjeskobe i u konačnici straha. I kao što sam već rekla, pošto je teško istraživati strahove kao takve, onda su se istraživači zapravo okrenuli na totalnu suprotnost, odnosno proučavaju što preferiramo u odnosu na ono što izbjegavamo. Tako da, prema istraživanjima, preferiramo otići na utakmice kada smo sigurni da će naš tim pobijediti. Zašto toliko vjerno pratimo naše rukometaše, odlazimo na njihove utakmice? Zato što su nas jednostavno godinama naučili da su dovoljno dobri, da mogu postići dobre rezultate i da to možemo od njih nekako očekivati. Također preferiramo i putovati na mjesta na kojima smo već bili. Znamo lokacije, znamo gdje pojesti dobar obrok, znamo lokalne ljude i tako dalje. I u konačnici preferiramo sudjelovati onda kada nam je poznat ishod
same radnje. Tu je napravljeno jedno vrlo zanimljivo istraživanje gdje su jednoj skupini ljudi zapravo dali dugme i rekli da će dobiti elektrošok kada pritisnu to dugme. S druge strane imali smo skupinu ljudi koja je samo dobila dugme bez ikakvog daljnjeg objašnjenja. Zanimljivo je to da je ova skupina koja je dobivala elektrošokove bila voljnija sudjelovati u samom istraživanju od skupine koja je bila u neznanju. Prema tome, uvijek ćemo rađe sudjelovati onda kada poznajemo ishod. Također, strah od nepoznatog nam objašnjava i zašto horori više nisu toliko zanimljivi kad smo ih pogledali već jednom. Dakle, kad znamo u kojem trenutku će čudovište iskočiti i kako ono izgleda, to nam više ne predstavlja nekakav poseban strah i nije nam više zanimljivo. Isto tako objašnjava i zašto nam je iščekivanje poziva toliko bolno napeto. Dakle, pogotovo ako naša budućnost ovisi o odgovoru s druge strane žice i u konačnici objašnjava zašto se toliko bojimo mraka. Aklofobija, koja dolazi od grčkih riječi aklus i phobos, koji znače sumaglica i strah, predstavlja pretjerani strah od mraka ili noći. Ovdje možete vidjeti i nekakve druge nazive koji se koriste za isti taj strah, kao što su niktofobija, skotofobija i ligofobija, ali svi u sebi imaju tu nekakvo značenje mraka, misterije, sumaglice, nečeg nepoznatog. Zašto je to tako? Zato što naš mozak ima sposobnost umišljanja nepostojećih oblika u mraku. Naime, kada se nalazimo u prostoru gdje nam je osjetilo vida deprivirano, odnosno nedostaje podražena osjetilo vida, tada će naš mozak preuzeti iz drugih osjetila informacije i zamisliti slike koje će naš mozak vidjeti kako bi nas zabavio, odnosno kako našem mozgu ne bi bilo dosadno. Sada, kod djece je to iznimno zanimljivo zato što imaju vrlo veliku maštu. I onda oni, recimo, u mraku od nekakvih grančica, sjena, šušnjeva mogu izmisliti vrlo zanimljive scene vještica, vampira, čudovišta i tako dalje, dok ljudi, odrasli ljudi, mogu racionalno razmišljati i na neki način zapravo objasniti sve te slike koje vide, a koje nisu stvarne. Iako, naravno, postoje i ljudi odrasli koji se boje mraka i dalje. Jedan od najčešćih načina suočavanja sa strahom od mraka zapravo je paljenje svjetla, odnosno uključivanje svjetla prije spavanja. Sad ću vam reći zašto to nije dobra ideja. Naime, spavanje s uključenim svjetlom dovodi zapravo do poremećaja cirkadijanog ritma. Cirkadijani ritam inače je naš unutrašnji biološki sat koji nam omogućava raspoznavanje cikličkih promjena. Bilo to noć, dan, godišnja doba, godine i tako dalje. Naime, poremećen cirkadijani ritam može dovesti do smanjenog lučenja melatonina, koji je inače naš hormon hipofize koji nam omogućava normalan i čvrsti san. Manje kvalitetnog sna zbog manje lučenja melatonina zapravo nam znači nervozu, tjeskobu i strah. Dakle, spavanje s uključenim svjetlom samo dovodi do ponovljenog ciklusa straha od mraka. Prema tome, znanstvenici zapravo predlažu da se nabavi nekakva mala noćna lampa koja će stajati pored vašeg kreveta, ali neće dovoljno jako simulirati dnevno svjetlo kako bi poremetila vaš san. I sada, u konačnici, kakve to veze sve ima s tanzanijskim lavovima? U svim živim istraživanjima koje sam pronašla vezana uz strah od mraka spominju se ti tanzanijski lavovi. Sada, radi se zapravo o istraživanju u kojem su proučili znanstvenici 1000 napada lavova na ljude i otkrili su da se ti napadi događaju 4 puta više u 10 noći od noći punog mjeseca i to neposredno nakon zalaska sunca dok se ljudi još uvijek nalaze na ulicama. I oni su iz toga zapravo zaključili da se ljudi boje mraka zato što ih tanzanijski lavovi napadaju po mraku. Međutim, svi istraživači, vjerojatno svi koji su ikada sudjelovali u znanstvenim istraživanjima, sad odmahuju glavom i nije im jasno upravo to. Dakle, mi na temelju ovog istraživanja ne možemo donijeti tako velike zaključke i ne možemo iz etičkih razloga, naravno, izložiti 1000 ljudi napadima lavova kako bi potvrdili te njihove zaključke. Prema tome, mi ćemo im vjerovati na riječ, a ja ću vama reći da se čuvate mraka, budete hrabri, upoznate svoje neprijatelje i čuvate tanzanijskih lavova.